Mali Zeko i zvijezdani most. Jedne mirne večeri, dok je sunce polako tonulo iza brda, mali Zeko pogledao je kroz svoj prozor i ugledao prvu zvijezdicu kako se pojavljuje na nebu. Uzdahnuo je, koliko bih volio otići do te zvijezde i vidjeti kako sjaji izbliza. U tom trenutku iz šume je dopirao tihi šum lišća i Zeko je ugledao starog sovu, mudrog čuvara šume. Zeko, reče sova, ako želiš doći do zvijezde, moraš prijeći zvijezdani most. Ali pazi, on postoji samo za one koji vjeruju u čuda. Zeko je duboko udahnuo, skupio hrabrost i skakutao prema mjestu gdje je sova pokazala. I gle čuda, pred njim se pojavio most napravljen od svjetlucavih zvijezda koje su svjetlile poput malih lampica. Svaki njegov skok pravio je nježni pling zvuk, a zvijezde su se ljuljale poput nježne ljuljačke. Dok je prelazio most, Zeko je vidio kako šuma dole spava, kako cvjetovi zatvaraju svoje latice, a mjesec bdi nad svima. Kada je stigao do kraja, dotakao je zvijezdu i osjetio toplinu i nježnost kakvu nikada prije nije osjetio. Zvijezda mu je šaptala: svijet je pun čuda, Zeko, samo ih trebaš tražiti. I tako, sretno i umorno, mali Zeko se vratio kroz zvijezdani most natrag u svoj krevetić. Zatvorio je oči i dok su zvijezde šaptale svoju uspavanku, sanjao je o svemu što će sutra otkriti. Laku noć.